sada će nam gosti pjesnici, sudionici prethodnih pjesničkih susreta Hrvatske izvan domovinske lirike pročitati po jednu pjesmu. Molila bih da dođu na pozornicu. Gospođa Marija Fumić, Chicago, Ujedinjene Američke Države. Željko Erceg, New York, Ujedinjene Američke Države. Ivan Gerić, Detroit, Ujedinjene Američke Države, Milwaukee. Anton Kikaš, Toronto, Kanada. Nadica La Rosa, Kopenhagen, Danska. Ivanka Madunić-Kuzmanović, Grindel, Wisconsin, Ujedinjene Američke Države. Ante Prlić, Vancouver, Kanada. Nada Pupačić, Split, Hrvatska. Ivanka Sabolić, Rukavina, Kentucky, Ohio, Ujedinjene Američke Države. Zoran Sova, Las Vegas, Nevada, Ujedinjene Američke Države. Suzana Tkalčić, San Pedro, Kalifornija, Ujedinjene Američke Države. I Vera Valčić, hoćete nam se pridružiti ponovno. Postala sam emocionalna, ovo je zaista fantazija da su nam došli naši pjesnici diljem svijeta iz hrvatskih zajednica, iz cijelog svijeta.